Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jednu omišku kroniku. Velik dan za grad Omiš. Ministar Oleg Butković zajedno je s predsjednikom Uprave Hrvatskih cesta Josipom Škorićem te gradonačelnikom Ivom Tomasovićem sudjelovao na svečanosti povodom probijanja tunela Komorjak, koji se izvodi u sklopu projekta izgradnje dijela omiške obilaznice. A održana je i završna konferencija projekta Zaželi posao na području grada Omiša. Ovim je projektom zaposleno 30 žena, a lijepa vijest je da projekt ide dalje. Veliki dan za grad Omiš i kapitalni projekt omiške obilaznice. Probijen je tunel Komorjak, a samom činu sudjelovao je i ministar Oleg Butković. Kao što znate, ovaj projekt vrlo vrijedan za Splitsko-dalmatinsku županiju. Dio je, odnosno jedna faza velikog projekta multimodalne platforme koja će zapravo rasteretiti čitavu D8 magistralu i preuzeti sutra promet i rasteretiti naravno ovaj najveći prometni problem u Hrvatskoj, a to je prometovanje vozila od Splita prema Omišu. Tunel dug 600 metara, tunel Komorjak, nakon toga što je prije više godina i ovaj tunel spojen, odnosno probijen, sada će probijanjem ovog drugog tunela krenuti radovi na mostu dugačkom 215 metara preko Cetine, čime će onda zapravo ovi radovi ići prema svome kraju. Ponavljam, ovo je jedna od faza čitavog projekta, mi ćemo sve daljnje faze projekta uglavnom pripremati za sljedeću financijsku perspektivu. Pa evo, ja mogu reći zadovoljstvo me ispunjava ovaj današnji dan s obzirom da sam kao predsjednik uprave upravo radio i ovu dionicu gdje danas stojimo, znači 2010. i 2011. godine, i zapravo prioritet je bio pripremiti dokumentaciju, novelirati dokumentaciju i nastaviti izgradnju ove u ovom trenutku prometno najopravdanije dionice u Republici Hrvatskoj. Dakle, mi ćemo po dinamičkom planu, da ću odgovoriti na pitanje da li su ovo i predizborne aktivnosti. Dinamički plan za ovaj projekt, ugovor je potpisan, dakle, izvođač je uveden u posao u 9. mjesecu 2019. godine. I jednostavno, možete pogledati u dinamički plan da je taj, da su sve te aktivnosti i danas sukladne dinamičkom planu. A ono što je važno reći i kada bi to bilo u funkciji, dakle ova dionica koja se danas radi, vrijedna 174 milijuna kuna, planira se završiti u rujnu sljedeće godine. Veliki uspjeh za izvođača, s obzirom da je proboj tunela bio očekivan sredinom sljedećeg mjeseca. Što se tiče ovoga, ovo je vrlo važan korak naprijed na realizaciju ovoga projekta. Možda su neki razočarani što ovo nije bila velika eksplozija, nije se puno otvorilo, međutim sigurnost je najvažnija. Ono što mi moramo napraviti, mi moramo sav ovaj kamen ubiti, vratiti tu tunel i ne dozvoliti da nam se dogodi da pada puno kamenja, jer dole imamo i regionalni vodovod, imamo i dalekovod i to je sigurnosno najvažnije. Nakon završetka radova na tunelu započeće radovi na izgradnji mosta Cetina, kojim će se premostiti kanjon i spojiti tunel Komorjak s postojećim tunelom Omiš. Evo, uspjeli smo osigurati alternativni prijevoz stanovnicima ovog dijela grada Omiša. Ono što me isto tako veseli je da dinamika radova teče brže nego što je zamišljeno. Znači, ovo probijanje tunela bilo je zamišljeno 15.5., trebalo biti 15.5., evo danas vidimo, znači probijeno je danas. Nakon ovog probijanja idu isto tako i radovi na sanaciji litice. Isto tako specifični radovi, mi kao grad imamo iskustvo s takvim radovima jer smo imali projekt sanacije stijena, isto tako koji je bio 36 milijuna kuna vrijedan i trajao je dosta dugo. Dosta nezgodan projekt i vjerujem da će se i u tom dijelu isto tako završiti radovi ranije kako bi ovaj dio grada, odnosno stanovnici Poljica, što ranije počeli normalno živjeti, normalno funkcionirati, normalno biti normalno povezani sa centrom grada, gradom Omiša. Završetak svih radova predviđen je u rujnu 2022. godine. Zaposliti žene koje teško mogu pronaći posao, a istodobno pomoći onoj najranjivijoj skupini, starima i nemoćnima, bio je cilj projekta Zaželi posao na području grada Omiša, u okviru kojeg se održala završna konferencija. Projekt je s provedbom započeo u studenom 2018. s gradom Omišem kao nositeljem. Prije dvije godine smo krenuli u taj projekt, nakon što smo ga prijavili na Europski socijalni fond. Dakle, projekt vrijednosti od gotovo 5 milijuna kuna,
Evo, danas je završna konferencija ovoga projekta, za neki 10-15 dana završava projekt. Kao što sam rekao, skoro 5 milijuna kuna vrijednosti, bilo je zaposleno 30 žena koje su se bavile, odnosno pružale uslugu pomoći za otprilike 120 kućanstava osoba s invaliditetom i osoba u nepovoljnom položaju. U okviru projekta zaposleno je 30 žena. Kad smo se prijavljivali na ovaj projekt, praktički nismo znali što nas čeka. Znali smo samo da želimo omogućiti ciljnoj skupini, odnosno ženama preko 50 godina, da se zaposle na području grada Omiša, jer je to teško zapošljiva skupina žena, znači zbog toga što su nikad nisu radile ili su dugo bile u kući bez posla ili su ih nekakve obaveze obiteljske zauzele da ne mogu tražiti posao, tipa mala djeca i slično, ili je mjesto rada bilo predaleko. Tako da smo mi projektom praktički željeli žene zaposliti na kućnom pragu, tako rekuć. Znači u naselju u kojem žive, da imaju posao koji će im uredno biti plaćen za to što ne rade. Upravo te hrabre žene nisu krile svoje oduševljenje. Iskustvo koje im je, kažu, promijenilo život. Ja sam s ovim prezadovoljna jer ja inače volim pomagati i to me ispunjava i daje mi neko zadovoljstvo i presretna sam što sam došla tu i jedva čekam da se to nastavi ponovo. I evo, projekt je pristao, ja sam i dalje u kontaktu sa mojim korisnicima, čujemo se svaki dan i naročito što s velikim zadovoljstvom moram reći da je, imam jednu bakicu koja ima evo 101 godinu za koji dan i koja mene svaki dan zove i ona mene pita kako sam. I čujemo se, meni je to jako drago i drugi korisnici se čuju s menom i tako i jedva čekaju da ponovo dođem, da im pravim društvo, priče i tako. Puno mi je promijenilo, me otvorilo me u svijet, upoznala sam divne ljude s kojim sam radila, divnu gospođu koja me preporučila, gospođu Pupačić koja je jako dobro obavljala svoj posao i koja mi se jako sviđa sve. Ne znam što da kažem, stvarno je ono, super mi je. Kao partneri u projektu bili su uključeni Centar za socijalnu skrb Omiš, LAG Adrion, Udruga osoba s invaliditetom Agape Omiš te Hrvatski zavod za zapošljavanje. Pa ovako, dakle, mi smo partneri na projektu grada zato što nam je prije svega bio cilj da se ostvari šta kvalitetnija suradnja upravo prema korisnicima. Jel? I tu smo se tako i našli u suradnji i u partnerstvu. Suradnja je bila odlična. Evo, dakle, izuzetno smo zadovoljni. Ovo inače projekt koji nam je ono dao odgovore na velike potrebe udruge i naših korisnika i članova i ispunilo je sva očekivanja. A dobro, mi smo bili predviđeni kao partner u projektu i što je nama bilo iznimno važno jer smo mi pokrili obe ciljene grupe. Jedan veliki dio žena koje je zaposlen u ovom projektu su bile nekad naše korisnice, čime su one izašli iz same sustava, ne samo one, nego cijele njihove obitelji. Koliko vidim, dobili su važeći certifikat za njegovateljicu, što znači danas sutra mogu se zaposliti nekim drugim mjestima ako projekt ne bude nastavio se ili nekad bude prekinut. LAG Adrion je kao partner na projektu zaposlio administratora ovog istoimenog projekta i vrlo nam je bitno, dakle, da stječemo iskustvo u ovakvom tipu projekta, jer mi smo u 2019. i 2020. provodili još jedan projekt iz Europskog socijalnog fonda gdje smo zapošljavali mlade osobe. Ovdje se, dakle, sad zapošljavaju žene starije od 50 godina, što je, ajmo reći, na istim principima. Tako da nam je izuzetno važno da stječemo iskustva na ovakvim projektima kako bismo i dalje mogli, dakle, provoditi slične iste projekte. Korona krizi usprkos, projekt se uspješno održao, a lijepa vijest za sve uključene je da projekt ide dalje. U 12. mjesec napravili projektnu prijavu sa istim partnerima da nastavimo ovaj, po meni, vrlo bitan društveni projekt za naše sugrađanke i sugrađane. Tako da smo pred potpisivanjem novog ugovora na 12 mjeseci, ne zato što smo mi birali 12 mjeseci, nego su tako propozicije natječaja, jer je ovo neko prilazno razdoblje do punih opet trogodišnjih programa. Dakle, država Hrvatska ima namjeru nastaviti program Zaželi. On je vrlo dobro zaživio, puno se ljudi zaposlilo, puno je toga dobro donio u društvu u cjelini. Tako da ovo je samo jedno premošćivanje tog trogodišnjeg razdoblja i ja se iskreno nadam da će grad Omiš nastaviti rad na ovom projektu i u budućem razdoblju iza ovih 12 mjeseci. Na završnoj konferenciji 23 žene zasluženo su primile diplomu njegovateljice. Ovim projektom obuhvaćeno je 20 naselja u sastavu grada Omiša.
Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne omiške kronike. Vidimo se ponovno za 2 tjedna, a do tada srdačan pozdrav!